otvoren interpretacijski centar Baštine Banovine, opremljena škola u Velikom Grđevcu. Udruga Ponos domovine pokrenula humanitarnu akciju pod nazivom Prijenosni inkubator za Zagorje. Zagrebačka županija želi razviti pametna sela. Nakon što je na natječaju Ministarstva kulture za investicijske potpore u 2017. Interpretacijskom centru Baštine Banovine u Petrinji dodijeljeno 1 000 000 kuna, krajem te godine krenulo se u sanaciju zgrade stare šumarije u Gupčevoj ulici. Potvrđujući važnost te ustanove, svečanosti otvorenja interpretacijskog centra Baštine Banovine nazočila je i ministrica kulture. Ovo je iznimno važna ustanova, zapravo jedan koncept koji na jedan drugačiji novi način otvara prezentaciju Baštine u prvom redu građanima Banovine, a onda i svima koji će ovo područje posjećivati. Banovina je iznimno bogata različitim slojevima, kulturno-povijesnim i materijalne i nematerijalne baštine, i uz onu prezentaciju koju imamo u muzejima iznimno je važno da se stvaraju ovakvi centri koji mogu otvoriti pristup i učenje o baštini različitim generacijama kroz različite programe, povezujući različita područja kulture. Obnovljenu zgradu s interpretacijskim centrom Baštine Banovine dijeli i Petrinjski područni odjel glazbene škole Frana Lotke iz Siska. Ukupna investicija je iznosila 2 700 000 kuna. Mi smo kroz sredstva Ministarstva kulture sa oko 1 000 000 kuna do sad pomogli samo opremanje i izgradnju, a planiramo i u budućnosti pratiti rad interpretacijskog centra. Interpretacijski centar Baštine Banovine je samo jedan segment u nastojanju da očuvamo bogatu kulturno-povijesnu baštinu naše kraja, naše županije, pogotovo ovog dijela Banovine, gdje to u zadnjih nekoliko godina i nije bilo previše izraženo. Pa evo, s te strane, ovo je jedan od centara koji planiramo razvijati. Jer kulturno-povijesna baština Banovine iznimno je bogata i nužno ju je revitalizirati radi razvoja turizma i gospodarstva. Prvi koraci interpretacijskog centra učinjeni su još krajem 2016. kada smo u gradu Glini za Noć muzeja sudjelovali u organizaciji Noći muzeja na manifestacije na nacionalnoj razini. Po otvorenju centra u planu su predavanja i izložbe u suradnji s drugim ustanovama u kulturi, dok je kraj godine rezerviran za petrinjske betlemaše, autohtoni običaj koji je zaštićeno nematerijalno kulturno dobro Hrvatske. Dječji vrtić Kutina čini se neće stati s radovima na svojim objektima. I dok je u završnoj fazi energetska obnova objekta Neven vrijedna nekoliko milijuna kuna, sljedeće godine energetsku će obnovu doživjeti i objekt Maslačak, koji se nalazi u samom centru Kutine. Ti se radovi predviđaju u vrijednosti od oko 4 300 000 kuna, no kutinski je vrtić dobio pozitivno svjetlo za još jedan projekt. Radi se o ulaganju za poboljšanje materijalnih uvjeta, gdje se prvenstveno misli na izgradnju novog igrališta pored dječjeg vrtića i promjenu podova u dvorani i nabavku dodatnih sprava u samoj dvorani. Vrijednost tog projekta je 1 178 000 kuna. Tako da ćemo i na proljeće dobiti nova igrališta na oba dva objekta, znači i na objektu Neven i na objektu Maslačak, koja će biti znači i sigurnija i koja će biti po novim normativima i standardima. Sva ta ulaganja u kutinski vrtić kao i ulaganja u energetsku obnovu gradskih škola najbolje pokazuju da se Kutina trudi svojim najmlađim stanovnicima pružiti što bolje uvjete boravka u odgojno-obrazovnim ustanovama, kako to i priliči jednom gradu koji već godinama ponosno nosi naziv Grad prijatelj djece. Kutina polako ponovno aktualizira i pitanje izgradnje još jednog vrtića u gradu. I za taj projekt gradski oci imaju dobre vijesti. Ono što možda građani evo i ne znaju, da je grad Kutina prošao još na jednom natječaju, a to je izrada projekta dokumentacije za izgradnju novog dječjeg vrtića, gdje smo prošli na tom natječaju i dobit ćemo sufinanciranje izrade projektne dokumentacije u iznosu od 400 000 kuna. U Kutini se tako trenutno izrađuje analiza opravdanosti tog projekta. Izrađuje se projektni zadatak te se priprema nužna dokumentacija za izradu glavnog projekta. Izgradnju tog dječjeg vrtića praktički bi u Kutini doveli se u situaciju da ne bi imali liste čekanja.
doveli bi se u situaciju da bi naše grupe u postojećim dječjim vrtićima bile na razini standarda kako je to propisano zakonom. Doveli bi se u situaciju da možemo zatvoriti manje područne vrtiće u kojima nije adekvatan smještaj i gdje možda niti grad Kutina nije vlasnik ili to ima u najmu. Iako se otkad se počelo govoriti o novom vrtiću u Kutini za njegovu lokaciju spominjala parcela koja se nalazi na Brunkovcu u ulici Ruđera Boškovića iznad osnovne škole Stjepana Kefelje, grad sada za lokaciju novog vrtića spominje jednu drugu lokaciju. U blizini škole Zvonimir Frank, na dijelu gdje je nekada bio stočni plac. Analizom broja djece u pojedinim dijelovima grada i analizom koliko je potreba za proširenjem kapaciteta, bliži smo da ćemo odabrati lokaciju pored osnovne škole Zvonimir Frank. No do same gradnje novog vrtića u Kutini ima još mnogo posla za odraditi, a osim toga po izradi potrebne dokumentacije, grad treba pronaći i način financiranja jednog takvog kapitalnog projekta. Do tada, investicije kojima je cilj poboljšanje uvjeta boravka u sadašnjim prostorima vrtića itekako su dobrodošle. Izmjena odluke o osnivanju javne vatrogasne postrojbe Novska, koja se našla na dnevnom redu posljednje sjednice Novljanskog vijeća, izazvala je neslaganje troje vijećnika Demokratske lokalne stranke s predloženim izmjenama, što je u konačnici rezultiralo napuštanjem sjednice od strane vijećnika DLS-a, Vlade Klasana, Žana Žafrana te Dragane Domitrović. Želim glasiti da će ovo definitivno, po mom mišljenju, ugroziti rad i budućnost DVD-a Novska. Ako ide ta javna vatrogasna postrojba profesionalce na intervenciju, koja je onda svrha DVD-a Novska? Nitko neće ugroziti rad dobrovoljnog vatrogasnog društva Novska, koje u kontinuitetu djeluje preko 131 godine, jer vatrogasci su hijerarhija koja vrlo dobro zna tko kome zapovjeda. Pročelnik Mišo Tušek obrazložio je zašto se i u kojem dijelu mijenja prijašnja odluka o osnivanju profesionalne vatrogasne postrojbe u Novskoj. Sve izmjene zapravo su usklađenje koje je tražila Državna uprava za zaštitu i spašavanje, istaknuo je pročelnik Tušek. Recimo kako je na ovoj sjednici Aktualni sat ponovno obilovao raznim pitanjima. Jedno od njih odnosilo se na radove rekonstrukcije ceste kroz Bročice. Dionica jedna je završena, stavljen i završni sloj. Međutim, kogod je išao, mogao je primijetiti da ni taj završni sloj, ta dionica završnog sloja nije u redu napravljena. Odmah smo primijetili da finišer nije odradio dobro posao i da zapravo cesta je na određenim dijelovima valovita i da to ne može nikako biti konačno rješenje. Ovaj završni sloj asfalta koji nije kvalitetno napravljen će se ukloniti i dakle napraviti novi završni sloj asfalta. O radovima, ali onima na kanalizaciji u Novoj Subotskoj želio je nešto više doznati vijećnik Ronald Bilogrević. Kako se poštivaju rokovi? Kada je u planu završetak radova, te kada je u planu to je spuštanje u funkciju? U ovom trenutku napravljeno je u toj drugoj fazi nekakvih 1500 metara. Preostalo je još oko 3600 metara do završetka te druge faze, odnosno do završetka cjelokupne kanalizacijske mreže. Sljedeće 2019. preostalo još 2,6 ili 2600 metara. SDP-ov Anton Maruski želio je doznati kada će doći do konkretne gospodarske suradnje između Novske i njemačkog grada Mengena, apelirajući da mengenski gradonačelnik pri sljedećem posjetu Novskoj dovede i stvarne gospodarstvenike koji će biti ulagači u poduzetničku zonu Novska. Na web stranici grada Siska u kategoriji natječaj i javni pozivi objavljen je natječaj za dodjelu stipendija studentima s područja grada Siska. Za akademsku godinu 2018-2019 grad Sisak dodijelit će 30 stipendija. Pravo prijave na natječaj imaju studenti koji su državljani Republike Hrvatske sa stalnim prebivalištem na području grada Siska, sa statusom redovnog studenta i pod uvjetom da ne primaju stipendiju ili neku drugu novčanu potporu. Prijave na natječaj podnose se isključivo na obrascima koji se mogu preuzeti na porti gradske vijećnice Rimska 26 u Sisku ili na web stranici grada Siska. Prijave na natječaj s propisanom dokumentacijom potrebno je dostaviti do 5. studenoga na adresu grada Siska
Upravnom odjelu za obrazovanje, kulturu, sport, branitelje i civilno društvo. Na vježbalištu u Sisačkom Novom Selu nedavno je postavljen komplet sprava za vježbanje koje su predviđene za rekreaciju više osoba istovremeno. Od ideje do realizacije projekta nije prošlo puno vremena, a društvene mreže pokazale su se kao dobar odabir za izravnu komunikaciju gradonačelnice i Siščana. Drago mi je da se tijekom ovih 5 godina mog mandata ljudi osjećaju dovoljno slobodno i da sam im dovoljno pristupačna da zaista kontaktiraju sa mnom, ne samo osobno, ne samo putem maila, nego evo i putem društvenih mreža. I jedna poruka na Facebooku i dopisivanje je zapravo rezultirala time da danas djeca koja se bave sa street workoutom imaju svoj teren. Prepoznala sam njihovu ozbiljnost, prepoznala sam njihovu želju i u suradnji naravno sa našim društvom Komunalac. Vrlo brzo smo im to realizirali. Dobra priča, sve inicijative takve ili slične, dakle, uvijek su dobrodošli i uvijek volimo napraviti pravu stvar upravo tamo gdje najbolje treba biti. Na početku dobili smo park u Željezari, u Capragu, i naša, znači, street workout zajednica se sve povećavala. I onda smo došli na ideju, znači imamo odlične vježbače i vrhunskih talenata, i onda smo tražili veći park poput ovoga, zato što imamo puno natjecatelja koji su za, može se reći, za svjetsku razinu, jednostavno trebali smo sredstva poput ovoga. Ova sportska zajednica okuplja 10 aktivnih sportaša te više od 50 rekreativaca. Sam Dino ovim sportom ozbiljno se bavi. Znači, ja vježbam nekakvih 7 puta tjednom, znam imati 2 treninga na dan po 2 sata najčešće. Ja sam junior i radim slobodan stil, znači elemente i akrobatiku, to je znači slobodan stil, znači elementi gimnastike. Mladi mještani su i pokazali kako će koristiti ovo vježbalište, a ističu i kako dobne granice za bavljenje ovim sportom nema, kao što nema granice ni za realizaciju ostalih dobrih ideja. Sa ovim primjerom na koji način trebaju krenuti male komunalne akcije iz sredina da zapravo svi prepoznaju u svojoj zajednici neku grupu mladih ili možda starijih koji se bave nečim korisnim, nešto što je dobro za zajednicu, što je dobro za njih, za njihovo zdravlje, i uz malu pomoć zaista simboličnu grada ostvarimo ovako jednu dobru priču i dobar projekt. Vježbalište na otvorenom u Sisačkom Novom Selu vrijedno je 35 tisuća kuna. Pokazati da između znanosti i umjetnosti postoji vrlo tanka granica, prostor je u kojem djeluje kuća eksperimenata. Riječ je o nizu pokusa u kojima djeca vlastitim iskustvom stižu do znanstvenih spoznaja na zanimljiv i kreativan način. Putujemo po Sloveniji, po Hrvaški. Putujemo po Sloveniji i Hrvatskoj, u jednom danu pretvaramo školu u centar znanosti. Bili smo već u Rijeci, Matuljima i Crikvenici, a drago nam je da smo prvi put i ovdje u Petrinji. Naša je želja da što više djece vidi kako je lijepo eksperimentirati. U Petrinju su donijeli 60 mobilnih eksperimenata s uputama na hrvatskom, a djeca su imala jedan školski sat kako bi se s njima upoznala. Kako sam ja u stalnoj potrazi kako našim učenicima pokazati čime se sve u životu mogu baviti, a što nije moguće vidjeti u našem gradu. I sama sam posjetila hižu eksperimentov u Ljubljani i sama sam sebi obećala da ih želim dovesti u našu školu i da svaki naš učenik ima priliku sam eksperimentirati. Kako bi se ideja i ostvarila, pomogli su među ostalim Sisačko-moslavačka županija i grad Petrinja. Grad je, pošto je čuo za ovu ideju, koja košta otprilike 15 tisuća kuna, trećinu novca odmah uložio, podržavajući na svaki način da nam što više djece dođe u mogućnost da se educira i da na koncu, nakon svega, odluči ostati u Hrvatskoj. Istina, to je za sad u ovim uvjetima jako teško i gotovo nezamislivo, ali dok oni porastu veliki inženjeri, to će trebati još 10 godina. Do tog vremena nadam se da će Hrvatska u punom jeku promijeniti što šta, da će se sustav unaprijediti i poboljšati i da će mladi ljudi doista i htjeti biti u Petrinji i da pače da će doći još drugi ljudi. Nadam se da ćemo dio učenika potaknuti da se bave znanošću i jednog dana da budu znanstvenici, gospodarstvenici i nositelji razvoja Republike Hrvatske u ovom znanstvenom i gospodarstvenom području. U eksperimente je uključeno 388 učenika Lovrakove škole,
Novu školu koja je na jedan dan pretvorena u Centar znanosti i neformalnog obrazovanja pozvano je i 70 učenika iz drugih petrinjskih škola. Općina Velika Ludina i ove će godine sufinancirati smještaj u učeničkim domovima učenicima srednjih škola koji prebivalište imaju na području općine Velika Ludina. Kako je navedeno u javnom natječaju, općina Velika Ludina ove će školske godine sufinancirati smještaj za 20 učenika sa svog područja. Visina subvencije iznosit će 25% od pune cijene smještaja u učeničkom domu. Svi koji se namjeravaju prijaviti za ovu vrstu subvencije moraju dostaviti traženu dokumentaciju u općinskom odboru za školstvo i dodjelu stipendija. Bjelovarsko-bilogorska županija može se pohvaliti najvećom obnovom školskih zgrada u svojoj povijesti. Riječ je o obnovi 26 objekata, a vrijednost radova penje se na 130 milijuna kuna. Osim samih obnova, županija želi sve školske zgrade opremiti novim namještajem i opremom. No budući za taj dio investicija nisu na raspolaganju europska sredstva, Bjelovarsko-bilogorska županija u svojem proračunu za tu svrhu osigurala 1,3 milijuna kuna. Prva školska zgrada koja je u potpunosti obnovljena, ona je u osnovne škole Mato Lovrak u Velikom Grđevcu. Kod nas je uloženo 2,5 milijuna kuna. Mi smo u godinu i po dana još uložili dodatna sredstva. Ukupno smo povukli preko 8 milijuna kuna nacionalnih i EU sredstava. Ono što je važno za naglasiti da smo mi dio eksperimentalnog programa Škola za život, gdje nam je došlo 48 tisuća kuna za prijenosna računala, 68 tisuća kuna za tablete i očekujemo opremu iznosu od 157 tisuća kuna. Županija uložila 130 tisuća kuna za namještaj, tako da su naše učionice sada sve novo obnovljene. Meni je drago kad smo pričali sa učenicima, sa našim nastavnicima i ravnateljstvom, da, kao oni kažu, da to zbilja oplemenjuje ukupnost škole i standarde koje ovdje postoje. Tako da ćemo mi time i nastaviti. I naš plan je da u konačnici sve škole u županiji dobiju novu opremu i novi namještaj. Mi smo zbilja kao lokalna samouprava jako zadovoljni tempom na kojim se uređuju ove škole koje zadnjih 30 godina, možemo reći, nije bilo ulagano ništa. I došlo je vrijeme da se obnovi i tu smo i mi zajedno, evo, i sa županijom stavili jedan naglasak baš na priču uređenje škola i poboljšanja uvjeta. Recimo i to da je osnovna škola Mato Lovrak jedna od tri županijske škole koje provode program Ministarstva znanosti i obrazovanja Škola za život, a u suradnji s Bjelovarsko-bilogorskom županijom provodi niz projekata poput asistenata u nastavi i osiguranja školske prehrane za djecu u riziku od siromaštva. Čelnici grada Bjelovara žele grad 21. stoljeća. Radi se po tom pitanju na brojnim projektima i uspjeva se u razvoju pametnih rješenja. Razvija se IT sektor i digitalizira sama gradska uprava, no prometna regulacija ostala je u 80. godinama prošlog stoljeća. Bjelovar je odavno prerastao sve kapacitete, vozila, gužve i borba za parkirna mjesta u centru grada postali su dio svakodnevice. Stoga su gradski oci odlučili uhvatiti se u koštac i s tim problemom. Imali smo dosta pritužbi da je dosta toga što se tiče prometne strategije u improvizaciji bilo upravo ovdje ljudi, nas svih koji radimo u gradskoj upravi. Ja to poštujem, tu kritiku, i tu kritiku smo upravo odlučili uvažiti na način da smo angažirali, dakle, stručnjaka sa prometnog fakulteta u Zagrebu koji će napraviti prometnu strategiju prometne, rekao bih, mobilnosti grada Bjelovara. Stvar je tu dosta jasna. Dakle, već nakon oni već rade nekih 6 mjeseci na tom projektu i radit će još jedno vrijeme dok ne izađu sa nekim konkretnim idejama. A jedna od ideja je i potaknuti građane na što rijeđe korištenje automobila te uvesti svojevrsni javni prijevoz. Mi smo već sad u nabavci električnih bicikala, javnih bicikala, razmišljamo o uvođenju javnog prijevoza, ne na onaj način kao što možda građani mislili, ali recimo nekakav javni kombi prijevoz na razini grada. Dakle, razmišljamo puno stvari, ali idemo pričekati da se ta studija do kraja završi i da doista onda možemo konkretno izaći sa određenim stvarima. U Bjelovaru je prije nekoliko godina otvorena podzemna garaža. Iskorištenost parkirnih mjesta je zadovoljavajuća, no sam centar grada vapi za novim rješenjima. Mi se moramo krenuti upravo nekim idejama koje će rasteretiti to parkiranje u centru grada,
Vidjet ćemo na koji način će nam upravo ti prometni stručnjaci to sugerirati. S druge strane, moramo pojačati pješački promet, moramo pojačati biciklistički promet, motivirati građane da koriste bicikl. To je trend u svim europskim velikim modernim gradovima, a ne vidim razloga zašto ne bi bilo i gradu poput Bjelovara koji ima nekakvu biciklističku tradiciju. Ali naravno, za to sve trebaju osnovni preduvjeti i mi ćemo kao grad, naravno, sukladno svim onim uputama od upravo prometnih stručnjaka, ćemo sigurno razvijati postojeću infrastrukturu. Inače, u Bjelovaru se sat parkiranja u prvoj zoni naplaćuje 3, a u drugoj zoni 2 kune. Iako je to gotovo simboličan iznos, i dalje postoji problem naplate parkiranja. Naime, prema riječima gradonačelnika Hrebaka, naplaćenost iznosi tek 30%. U Bjelovaru prirez iznosi 12%. Već godinama postoje zagovornici ukidanja ili pak smanjenja tog nameta, a imali prostora za tako radikalan zahvat, provjerili smo kod čelnika grada Bjelovara. Što će značiti 10 kuna ili 12 kuna veće plaće prosječnoj nekakvom građanu koji ima prosječnu plaću, nisam siguran, ali s druge strane odnijeti će 13 do 15 milijuna kuna godišnje gradu Bjelovaru. Ja sam za postepeno ukidanje prireza, jer ako ukinemo odjedanput 12, 13, 15 milijuna kuna, onda neće građani više moći nastražiti i besplatne knjige, jer besplatne knjige koštaju 4,5 milijuna kuna i tako neke stvari. Ide se i na smanjenje cijene vrtića, podsjeća gradonačelnik Hrebak. Mi sad ove godine, kao što znate, idemo sa cijenom vrtića još jednom dolje. Dakle, bit će maksimalna cijena u svim gradskim vrtićima 500 kuna. To će koštati 1 milijun i 200 tisuća kuna. Dakle, shvaćate, s jedne strane mi racionaliziramo gradsku upravu i to građani vide, s druge strane, upravo zbog te racionalizacije, smanjenja troškova, efikasnijeg upravljanja gradskim novcem, otvaramo prostor za neke dodatne programe i sad će biti jako teško još u sve to još dodatno ukinuti 13 milijuna kuna prireza. Prema riječima gradonačelnika Hrebaka, treba ukidati, štedjeti i racionalizirati gdje ima prostora. Tako je primjerice na plaćama gradskih službenika grad Bjelovar u zadnjih godinu dana uštedio više od 1,5 milijuna kuna, a ciljem je doći do uštede od 2,5 milijuna kuna godišnje. Efekti se vide i u povlačenju sredstava iz raznih fondova. Sa jednim projektom iz Europskog fonda sa jednom kunom uzeti 4 kune. Tako da mislim da to nema većeg efekta od toga i upravo sad pokušavamo ovom svom racionalizacijom pronaći dostatan prostor financijski kako bismo sve ove projekte realizirali. Podsjećam, mi smo u prošloj godini 44 milijuna kuna, što je bio rekord, uspjeli realizirati iz europskih fondova. Ove godine smo prijavili samo do 9. mjeseca 127 milijuna kuna. Dakle, praktički to je još jedan dodatan proračun na proračun grada Bjelovara. Proračun se dobro puni, dodaje gradonačelnik Hrebak. No postoje određeni problemi s likvidnosti, poneprije zbog projekata koji su se realizirali, ali u grad još nisu stigla sredstva iz fondova. Očekivanja su ipak optimistična, a godina bi se mogla završiti i u laganom plusu, poručuje Hrebak. Općina Berek posljednjih godina naveliko želi pomagati svoje srednjoškolce i studente, ali i novorođenu djecu, jer je to ulaganje u budućnost. Mi vodimo brigu o to našoj djeci, našoj budućnosti, naše općine. Pa da kažemo, čim se rodi već novorođenča, darivamo svake godine. Idemo sufinanciranje u osnovnoj školi, idemo sufinanciranje u srednjoj školi, prevoza i određenih kategorija i knjige i ostalo. Idemo na sufinanciranje, to jest pomoć studentima. Prvi čovjek općine Berek, Mato Tonković, ističe kako je svjestan da ne mogu svima osigurati kasnije posao i zaposlenje na području općine. No dodaje da nastoje pomagati podmladak od najranijih dana. Novorođenčad 1500 kuna u novcu plus sredstva, odnosno oprema koja određena je, znači to izgleda sigurno negdje preko 2000 kuna. Srednjoškolcima, bez obzira putovali ili bili na stanu ili bili bilo gdje, svako dobija 150 kuna mjesečno. Općina Berek pomaže i svoje studente. Tako im je dodijeljen jednokratni iznos od 1500 kuna bez obzira na kojoj su godini studija te bez obzira za koje se zanimanje školuju. Sve su to ulaganja općine u mladost kako bi općina imala kakvu takvu budućnost, istaknuo je načelnik općine Berek Mato Tonković.
Berečki vijećnici na 11. sjednici općinskog vijeća nisu dali suglasnost na cjenik usluga sakupljanja, odvoza i odlaganja komunalnog i biorazgradivog otpada. Očekuju, kako kažu, pojašnjenje predstavnika garešničkog komunalca na prijedlog novih cijena koje su veće od sadašnjih. Naime, do sada se plaćalo 137 kuna za 3 mjeseca, a po novom bi to bilo 47,38 kuna mjesečno za kantu od 120 litara plus nešto više od 5 kuna po svakom pražnjenju. Treba reći kako su općinski vijećnici donijeli mjere za sprječavanje nepropisno odbačenog otpada i njegovo uklanjanje. U 60 godina rada ansambl Zabok obradio niz folklornih koreografija, tradicionalnog ali i novog folklornog izričaja. Na slavljeničkom koncertu su uglavnom pokazali rad posljednjih 10 godina. 50. obljetnicu djelovanja i zapravo u ovoj 60. obljetnici osvrnut ćemo se na prvih 50 vrlo kratko, ali ćemo i ovaj večerašnji koncert i zapravo i cijelu godinu koju posvećujemo i zadnjih 10 godina djelovanju ansambla Zabok. U zadnjih 10 godina ansambl Zabok dobio jako puno novih članova čiji rad je potrebno prikazati. Od samih početaka kad se društvo kao osnovalo i počelo istog trenutka baviti koreografiranim folklorom, mi smo tokom 10 godina proširili to i na suvremene folklorne izričaje, a i na izvorni folklor. Ja, eto, prije 3 godine je osnovana naša veteranska sekcija koja je izuzetno brojna i koja njeguje isključivo zagorski izvorni folklor. Ansambl Zabok je folklorni ansambl koji je u Hrvatskoj u vrlo visokim okvirima i cijenjen je među strukom. Od kritične stručne javnosti tretiraju se gotovo kao profesionalni sastav, bez obzira što su svi volonteri, odnosno amateri, ali radom su zaista profesionalci i pod stručnim vodstvom gospođe Jurina postižu izuzetne rezultate. Meni je to posebno drago jer je to zapravo tradicija koja je počela sa ocem od gospođe Jurina, Zvonkom Turkovićem, koji je pionir folklora u Zaboku. Ansambl Zabok i ansambl Lado imaju jedini u Hrvatskoj certifikat za očuvanje kulturne baštine. To je sigurno na ponos i samom ansamblu i gradu Zaboku, ali i Krapinsko-zagorskoj županiji. Vi znate da kroz našu manifestaciju 100% Zagorsko i u Zagrebu i u Puli i u Rijeci nositelj kulturno-zabavnog programa je zapravo nama čitavo vrijeme ansambl Zabok i zbog toga sam i ja stvarno zahvalan i čestitam im na ovih 60 godina uspješnog rada. Ansambl Zabok danas djeluje kroz 2 dobne skupine dječjeg folklora, kroz prvi sastav te veteranski sastav. Velika je vrijednost da svaka skupina ima svoje tamburaše. Još jedan dio ansambla Zabok je likovna sekcija Josip Kaltneker, koja je također vrlo aktivna na svom polju djelovanja. Humanitarnu akciju Pokretni inkubator za Zagorje pokrenula je udruga Ponos domovine, koja je morala dosta toga napraviti da se ova akcija uopće može pokrenuti. Ideja je došla zapravo nakon suradnje sa doktorom Furušom, docentom doktorom Furušom koji radi u bolnici. On se nama početkom godine požalio da imaju problema sa prijevozom djece u Zagreb, znači djeca nerođena koja trebaju njegu i skrb u kliničkim bolnicama, moraju se iz Zaboka prevoziti u Zagreb. Iako je opća bolnica Zabok i bolnica Hrvatske veterana u novoj zgradi tek 10 godina, mnogo je opreme preseljeno iz bivše zgrade. Mi zapravo smo na neki način došli, 10 godina smo u ovoj bolnici, oprema je sve starija i starija i moramo zanavljati opremu. Imamo prijenosni inkubator koji je stari više od 20 godina i na neki način moramo zanoviti s obzirom da imamo odjel ginekologije, skoro 900 poroda godišnje, odjel naše pedijatrije koji je zbrinjava tu malu dječicu i odjel ginekologije i neonatologije i na neki način nam je to nužna oprema s kojom zapravo ćemo poboljšati zdravstvenu zaštitu naših malih pacijenata. Prinosni inkubator će ponuditi novu dimenziju sigurnosti za najmlađe stanovnike Krapinsko-zagorske, ali i okolnih županija. Sigurno da nam još puno opreme najsuvremenije nedostaje i da bi trebalo napraviti još puno iskoraka i nadamo se da će se čim više novaca od plemenitih ljudi dobrog srca skupiti da bi mogli uz transportni inkubator još nabaviti puno toga što nam u svakodnevnom radu treba. Grad Zagreb se uključio u ovu akciju pokroviteljstvom nad koncertom koji će biti održan 31. listopada u koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski.
pozivam Zagrepčane, koji uvijek znaju pokazati veliko srce, da se odazovu ovoj hvala vrijednoj akciji, da svojim pozivom na humanitarni telefon 060-991-991 doniraju 6 kuna i 25 lipa ili još bolje odlaskom na koncert u dvoranu Vatroslav Lisinski, pa se vidimo u srijedu zajedno 31. listopada u 20 sati. Ili sudjelovanju na akciji slika, podupravo u akciju, tako doprinesu boljoj zdravstvenoj zaštiti. Krapinsko-zagorska županija pokrovitelj akcije Pokretni inkubator za Zagorje. Naravno da postoje situacije u kojima treba i prijenosni inkubator, zato zahvaljujem na ovoj sjajnoj humanitarnoj akciji i ono što mogu samo zaključiti da se Zagreb i Zagorje vole obostrano, ne tajno nego javno, da smo uvijek zapravo na neki način jedne druge pomagali, da uopće ne sumnjam da ćemo ovu humanitarnu akciju zajedno odlično odraditi. Uključiti se u akciju mogu svi građani pozivom na broj 060-991-991 po cijeni 6 kuna i 25 lipa. Na koncertu 31. listopada nastupiti će više od 20 najbolje zagorske glazbenika uz goste iznenađenja. Cijena ulaznice je 30 i 50 kuna, a kupiti se može preko udruge Ponos domovine ili na sam dan koncerta. U Pili je održano 22. livarinje u Stubakima. Organizatori su pripremili bogat sadržaj za posjetitelje, pa se tako mogao degustirati glivarski lovački kotlić, fiš, paprika, šterižoto sa glivama i kestenima. Ova godina je najveća do sada i hvala Bogu, evo, imamo priliku da imamo dobro vrijeme, da imamo puno ljudi, da imamo pregrešt OPG-a, pregrešt naših domaćih udruga, zadruga, škola, vrtića, jedan prekrasan dan za provesti u prirodi. Danas ste imali priliku ovdje vidjeti mnoštvo raznih okusa, mirisa i svega kada su nam priredili naše udruge i naši izlagači. Ova glivarijada je postala jedna od najznačajnijih turističkih manifestacija koja je prešla okvire Krapinsko-zagorske županije. Definitivno 22. po redu glivarijada u Stubičkim Toplicama stvarno okuplja ljubitelje gljiva iz svih krajeva Hrvatske pa iz inozemstva. Vi znate da nam prijatelji iz Japana dolaze već 5. godinu za redom direktno baš na glivarijadu i svaki put ih je sve više i više, naravno oni odsjedaju u okolnim našim smještenim kapacitetima. Važnost ove manifestacije očituje se kroz predstavljanje obiteljskih gospodarstava i njihovih proizvoda. I čestitke načelniku Beljaku i njegovoj ekipi koji su dali dodatni sadržaj ovoj manifestaciji i vjerujem da će iz godinu i godinu još povećavati. Jedno me muči da ćemo morati smisliti ili napraviti dodatne kapacitete za parkiranje jer je stvarno velika navala za dolazak u Pilu. U organizaciju ovog događanja uključio se i grad Zagreb. Samo da vas ispravim, gljivarenjem u Stubakima, tak se veli. Da, dobro došli, da. 22. put po redu, evo ovdje na poziv gradonačelnika Beljaka. Drago mi je da sam ovdje, ima dosta i Zagrepčana. Pomogli smo da dođu tri busa i Zagreba, prekrasno vrijeme, odlično. Drugi dan se manifestacija preselila u centar Stubičkih Toplica gdje su načelnici i gradonačelnici sa svojim ekipama kuhali gljivarski kotlić. Budući da je sad jesen, imamo razne gljive od vrganja do raznih ovih gljiva s našeg područja, plus meso. Ne smijem se tajne otkriti jer onda ne bi bila interesantno, ali uglavnom mislim da će biti ukusno i da ćemo pobijediti. Sve ekipe su imale iste pripremljene namirnice, a sami su donosili opremu za kuhanje. Mislim, svi imamo jedan te isti zadatak, znači pripremati gljivarski kotlić. Samo je razlika u finesijama, znači dobili smo osnovne sastojke koje moramo koristiti, a mi ćemo naše male tajne iskoristiti da bi naš bio prepoznatljiviji ili bolji od ostalih. Da je ekipa Donje Stubice imala stvarno nešto posebno u kotliću, dokaz je njihova pobjeda u ovom natjecanju koje je okupilo i veliki broj posjetitelja. Zagrebačka županija je inicirala, a eurozastupnica prihvatila. O pametnim selima, kako ih razviti i potaknuti suradnju s pametnim gradovima i regijama, razgovaralo se na konferenciji koja je privukla domaće, ali i strane stručnjake. Kažemo pametna sela, prije svega pametna sela to je ruralni prostor,
na kojem se daje mogućnost razvoja uz nove tehnologije, novo znanje, inovacije, prije svega da se stvore u tim prostorima za svoje stanovnike približno isti uvjeti života kao što je to u gradskim sredinama. Rekao bih velika zadaća, značajna zadaća, niz stvari koje bi trebali učiniti, ali čini mi se da trebamo krenuti od nečega, a to je Zagrebačka županija i prošle godine donijela jednu strategiju informacijske i komunikacijske tehnologije. Na taj bi način Zagrebačka županija trebala postati pametna županija, županija širokopojasnog interneta, koji bi bio odskočna daska za nove razvojne projekte. Jasno da to ne mislimo da će se dogoditi sutra i ne mislimo da sve ove tehnologije koje bi trebali primijeniti, da će to moguće biti isti čas, ali ono što činimo je prije svega razvoj infrastrukture, prije svega komunalne na ruralnim prostorima, ali onda i društvene, kako bi evo stvorili približne uvjete za život ljudima na ruralnim prostorima, u našim selima, ali i kroz neke druge konkretne projekte, recimo pametnu poljoprivredu koje razvijamo kroz naš distributivni centar. Pametna sela kao sela u kojoj se lokalni razvoj dogovara sa svim zainteresiranim dionicima u zajednici, koncept je koji u Europskoj uniji postoji već jako dugo. Sada je krajnje vrijeme da i Hrvatska počne razmišljati o njemu. Druga značajka pametnih sela u Europskoj uniji, ali to je naravno svugdje i kod nas je model koji se treba primijeniti, je integrirani razvoj, odnosno kad osmišljavamo taj svoj lokalni razvoj, vidjeti što to znači u odnosu na susjedna sela, na susjedne gradove, unutar županije, naravno unutar cijele države. I ono što je jako važno je učiti iz dobrih primjera. Dakle, i onda vidjeti što od toga možemo iskoristiti kako bi najnovija znanja, najnovije tehnologije dobili, a ne ono korak po korak ponavljali iskustva. Iako svaka zemlja ima svoje posebnosti i potencijale, ipak je moguće na primjerima uspješnih članica Europske unije uočiti neke zajedničke politike koje su rezultirale danas bogatim ruralnim područjima. Recimo da male sredine u Irskoj su vrlo zanimljive, isto tako Poljska je nevjerojatnom brzinom uspjela razviti svoja mala ruralna područja koja su opet u odnosu na naša znatno veća. Očekivanja su velika, no u Zagrebačkoj županiji uvjereni su da im cilj, pametna sela i pametni gradovi u pametnoj županiji, neće ostati samo želja na papiru. Jedna od turistički najposjećenijih manifestacija u Zagrebačkoj županiji, Ivanić gradska bučijada, i ove godine ispunila očekivanja mnogobrojnih posjetitelja. Više od 200 izlagača, među kojima i velik broj obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava s ekološkom proizvodnjom, predstavio je svoje najkvalitetnije proizvode od buče. Bučino ulje, kolače od buče, bučine koštice i mnoge druge. Bučijada je poznata po tome što je jako dobro posjećena od obitelji sa malom djecom. Imamo dosta sadržaja za djecu, od igraonica, radionica, voćnje buća kočijom, vatrogasne bučijade, a tu su i ovi ostali sadržaji za odrasle, znači uz koncerte, etnoprograme. Od malog sajma bučinih proizvoda na gradskoj tržnici s tek 20 proizvođača, bučijada je u proteklih 14 godina prerasla u prepoznatljiv brend Ivanić grada. U proizvodnom smislu, znači zapravo smo osnovali udrugu, proizvođačku organizaciju koja danas proizvodi zapravo bučino ulje, ono se nalazi na inozemnim tržištima, prošle godine su prve količine uzvezene i u Ameriku, zapravo ona je jedan veliki poticaj upravo razvoju poljoprivredne proizvodnje i naročito proizvoda od buče. Osim za Ivanić grad, bučijada je od velikog značaja i za cjelokupnu Zagrebačku županiju. To je i razlog zašto ju županija iz godine u godinu snažno podupire. Čini mi se da će ova valja nadmašiti sve ono što je do sad bilo, a to znači da kvaliteta organizacije je takva da privlači sve veći broj posjetitelja, prije svega kroz programe koje organizira. Ja bih rekao čitav listopad ovdje u gradu Ivanić gradu i time praktički kroz ovu manifestaciju se brandirao grad Ivanić grad, a time i cijela Zagrebačka županija kao jedno turistička destinacija. Razmjena iskustava bila je razlog zašto je ovogodišnju bučijadu posjetio i župan susjedne Sisačko-moslavačke županije. Vjerujem da će dostići neke manifestacije koje mi imamo u županiji, mi evo imamo kestenijadu, pa me itekako zainteresiralo na koji način to rade ovdje u Ivanić gradu, bučijadu. Kestenijada je jedan
jedna manifestacija u našoj Hrvatskoj Kostajnici koja je također prepoznata. 21. je ove godine bila, dakle par godina imamo više iskustva u svemu tome, ali evo, vjerujem da ćemo danas svi zajedno živati, i mi gosti, ali i domaći ljudi. Bučijadu je u tri dana održavanja posjetilo više od 70.000 gostiju. Trend porasta broja posjetitelja očit je pokazatelj uspješnog širenja turističke ponude Zagrebačke županije, već sada jedne od najuspješnijih hrvatskih kontinentalnih turističkih regija.